neće riskirati Vršajević koji izbacuje loptu iz igre. Evo prve prilike za goste da oni pokušaju iz prekida prvi ubačaj iz kuta. Stižu odmah u kazneni prostor Lešković i Mitrović. Ima problema Jajalo sa izvođenjem ovog kornera jer je tribina na kojoj se nalazi Torcida samo nekoliko metara od travnjaka i nažalost lete sada stolice na travnjak i uslijedit će kratak prekid, velika šteta. Nažalost Mora Duka 9 remija i 4 pobjede gostiju. U posljednjim sudarima koje su imala ova dva suparnika, Hajduk i Rijeka. Rijeka je došla do dvije uvjerljive pobjede, bilo je 4-1 i 4-2 na Kantridi i sada će biti prisiljeni službeni spiker upozoriti još jednom gledatelje da ne vandaliziraju ovaj stvarno jako lijepi stadion koji bi mogao biti ogledni primjer. Hajduk sredinom prvog poluvremena, lopta za domaćine. Evo borbe za loptu van terena, nije vidio tamo Leovac da je pomoćni sudac dosudio loptu za domaćine i sada su ove užarene glave malo dobile novi razlog za prosvjed. Evo nove gužve tu pred klupom Hajduka kada je tamo Tudor krenuo uzeti loptu, čini mi se Leovcu koji nije vidio da je lopta dosuđena domaćinima i sada se može nastaviti s igrom. Sad stiže tu Tudor po loptu, nije dao Leovac i onda su krenuli problemi. Žuti za Leovca i netko sa klupe Hajduka mora napustiti prostor za rezervne igrače. To je pomoćni trener Jurica Vučko koji će ostatak dvoboja pratiti sa tribina. Opet lete dijelovi tribina, nadajmo se bez posljedica za Matjaža Keka i sad možemo nastaviti s igrom, ali ovo stvarno nema nikakvog smisla, ovo rušenje ovog stadiona. Još je jedna stolica poletjela. I vidimo tu raspravu Rijekine klupe koja razgovara sa četvrtim sucem. Dolazi sad